Poštovani gledatelji, dobar vam dan i dobrodošli u emisiju Pravo pitanje. U emisiji istražujemo i dolazimo do odgovora na razne komunalne, infrastrukturne i druge probleme na koje svakodnevno nailazite u gradu Zagrebu. Tržnica Špansko Goruće je problem gradske četvrti Stenjevec. Ovdje ljudi po zimskim mjesecima i tijekom jesenskih kiša rade po hladnoći i bez adekvatnog krova nad glavom. Iako se problem pokušava riješiti već dugi niz godina, rješenja nema, a sada su i gradske četvrti odlučile uzeti stvari u svoje ruke. Tržnica u naselju Špansko broji tek rijetke kupce. Za vrijeme jesenskih kiša ili zimskih temperaturnih minusa još i manje. Razlog tome nisu prodavači ili visoke cijene proizvoda, već krov nad glavom. Naime, već se cijelo desetljeće čeka na postavljanje krovišta tržnice. Stenjec kao četvrt nema nikakav prostor, površinu gdje se ljudi okupljaju. Tako da nam je ova tržnica, možemo reći, sve u jednoj socijalizaciji stanovnika, komunikaciji međusobnom kod nas u kvartu. A vidite kakve, kad pada kiša, ljudi nema, posao ne ide, ljudi moraju nečeg živjeti. Mali OPG-ovi koji su tu kod nas na tržnici, te dane su u gubitku, kao i svi ostali poslovni prostori. Vijeće gradske četvrti već nastoji par godina isposlovati, odnosno učiniti nešto da se natkrije tržnica. Bili su planovi 2008. godine, 2011. godine, kada su uplaćeni komunalna davanja za tržnicu, za izgradnju, za pokrivanje i kad je napravljen projekt. Međutim, toga se odustalo. Tržnica Špansko tema je silnih sjednica gradskih skupština, gradonačelnikovih obećanja, molbi građana, ali od realizacije projekta nema ništa. Brojni su upiti poslani na adrese nadležnih uprava i svake godine obećava se izgradnja krova. Strpljenje su već izgubili i mještani, a i predstavnici mjesnih samouprava, te odlučili stati na kraj lažnim obećanjima. Sad smo došli u situaciju da sam ja kao predsjednik Vijeća gradske četvrti na našoj sjednici vijeća ispred HSLS-a predložio da Vijeće gradske četvrti u sljedećoj godini kroz male komunalne akcije isfinancira natkrivanje tržnice. Mislim da ako je to zadnje, da vijeće mora dati svoje novce, da ćemo i mi. Do sad nismo mogli, imali smo informaciju da nismo mogli to odrađivati. Probat ćemo za sljedeću godinu to napraviti, nadam se za sve stanovnike Stenjevca jednu pozitivnu stvar i da će to biti onda ono kako treba biti. Gradska četvrt zahtjeva hitan odgovor kako bi mogli krenuti u planiranje projekta. Dozlogrdilo je svima i zadnje je to rješenje. Financijska sredstva više ne očekuju, već samo podršku za realizaciju krova tržnice. Mi ćemo kroz zaključak vijeća gradske četvrti poslati prema gradu taj upit i naš zahtjev za natkrivanje tržnice. Očekujemo od njih odgovor. Nadamo se da ćemo do nove godine, kad bude rasprava o proračunu grada Zagreba za 2017. godinu, dobiti nekakvu informaciju. Nadamo se da će vijećnici u gradskoj skupštini podržati našu odluku i naše zahtjeve, jer oni su tu zbog nas. Ako to prepoznaju, to će prepoznati i stanovnici Stenjevca. Takva investicija bila bi vrijedna nešto više od 2 milijuna kuna. Iznos je to koji čak nije ni vrijedan spomena, ako se uzme u obzir da, primjerice, asfaltiranje jednog dijela ceste iznosi puno više. Zašto onda nije osiguran krov nad glavom prodavačima na tržnici? Pa kako je bilo zadnji put prije 5 godina, oko 2 milijuna kuna. Da li će vijeće u cijelosti pokriti tu sumu novaca ili pola, to ćemo se još dogovoriti. Ali to nije važno. Važno da se napravi natkrivanje tržnice, da se taj posao odradi do kraja i da ljudi dođu na svoje, da budu pokriveni od svih ovih nedaća, kiša, grmljavina. Vrijeme se kod nas strašno mijenja i utiče na naše živote, utiče na naš posao. To trebamo riješiti. Stajati po kiši na niskim temperaturama dok voda kaplje sa svih strana, nehumani su životni uvjeti. Adekvatan radni prostor jedino su što traže i zaposlenici tržnice. Ogorčenost ne kriju. Ovo nije za ljude i za ovaj dio grada. Pozdravit ću Bandića, bio je ovdje prije 2 godine, nije ništa napravio. Ovom narodu treba krov, ništa drugo. Po ljudima gledajte na što ličimo. Ne ličimo na zombije. Svi se, ko se može sakriti ovdje po ovoj kiši hladnoj, sakrije se. A ovo, nemojte me više pitati, plakat ću se. Od hladnoće i od svega, znate.
No iako rade bez krova nad glavom i na hladnoći, za štand i dalje moraju plaćati nimalo jeftine iznose. Ljudi uopće ne dolaze po kiši. Dođete ujutro, platite tržnici klupu koju moramo platiti. Svaki dan plaćamo, nemamo od čega. Nemamo od čega, ništa ne prodamo. Jednu robu vučemo po par dana. I samo moliš Boga da prođe dan da ideš kući. I kome se mučiš? Narod neće doći na ovo. Rađe ide u velike centre ako si želi nešto kupiti. Pa makar bilo iz Izraela. Od 1991. kad je sagrađena tržnica Špansko, ljudi rade pod vedrim nebom. Površina ovog placa je 3500 metara četvornih, a ima 100 klupa. Nakon svega postavlja se pitanje, zaslužuju li zakupci i prodavači, kao i sugrađani, iste uvjete na svom placu kao što imaju sugrađani Gajnica, Prečkog, Jaruna, Utrina ili pak Dubrave. Žive nekoliko stotina metara od Jakuševca, većina njih je blizu odlagališta i rođena. No naknadu za umanjenu vrijednost nekretnina 12 vlasnika kuće nije dobilo. Zašto? Zbog greške gradskih službenika koji su krivo tumačili zakonske odredbe i odluku gradske skupštine. Hoće li biti kažnjeni za propuste, ostalo je neodgovoreno. Unatoč jasnim zakonskim odredbama i odlukama gradske skupštine, zahtjevi pojedinih stanara Jakuševca za isplatu razlike naknade za umanjenu vrijednost nekretnina odbijeni su. I to isključivo zbog nestručnosti gradskih službenika. Meni se čini da su službenici koji su obavljali svoj posao definitivno ili bili neodgovorni ili nisu dorasli poziciji, jer koliko su moje spoznaje, bilo je ljudi koji nisu čak pravne osobe, a rješavali su pitanja naknade i donosili odluke i izdavali rješenja. Da naknada nije isplaćena zbog greške službenika priznaju i u gradskoj upravi. Nisu dobili, a ja bih rekla, propustima. Službeničkim samo morate, odnosno pogrešnom procjenom kolega koji su donosili rješenje o tom prvostupanjskom postupku. Međutim, ja vas molim, ne bi odgovornosti, dakle ja nisam tim ljudima nadređena, ukoliko će se potegnuti bilo kakva odgovornost, bilo što, to će gradonačelnik dakle odlučiti. Gradonačelnik izjavu nije davao, stoga je ostalo nepoznato hoće li tražiti odgovornost nadležnih. Ako je suditi po dosadašnjem iskustvu, pogreške se u gradskoj upravi ne kažnjavaju, iako su se problemi s naknadama počeli rješavati, spornih slučajeva još uvijek ima. Za sada još rješavamo tri, da li će se još koji pojaviti, ja ne znam. Ipak nakon godina zavrzlama i borbe 12 vlasnika nekretnina iz Jakuševca napokon je dočekalo pravdu, i to isključivo zbog upornosti. U gradskoj su upravi tako napokon potpisali ugovore kojim jamče isplatu, a koja će u konačnici ovisiti o kvadraturi kuće. Sukladno pozitivnim propisima stranke na to pravo, na tu naknadu imaju pravo. Te su donesena pozitivna rješenja, što je u konačnici rezultiralo potpisima ugovora. Ja sam bila punomoćnik gradonačelnika vezano za potpis tih ugovora. Pomoćnica pročelnika objašnjava zašto je do problema došlo. Što se tiče tih imovinsko-pravnih odnosa, oni čak i u slučajevima kada ta nekretnina ima neusklađen katastar i gruntovno, što je dosta česti slučaj, dakle, traže se identifikacija čestice i mi nismo utvrđivali te imovinsko-pravne odnose, međutim morali smo iste naravno provjeriti da li su ti ovlaštenici prava zaista vlasnici te nekretnine i uz to da li ispunjavaju sve ostale uvjete sukladno odluci koju je donijela gradska skupština 2013. vezano za isplatu te razlike naknade. Ugovor je potpisao i Božidar Ostrugač, čija se kuća nalazi u neposrednoj blizini odlagališta otpada. Moja kuća je na udaljenosti oko 150 metara od ograde deponija, tako da evo, sve one uvjete zakonske, moram reći da se i čudim sam, da pravne osobe koje su to rješavale pitanje nisu bile svjesne pročitati zakon ili razumjeti zakon što on donosi. Imovinsko-pravni odnosi koji se spominju i koji su, ajmo biti, ili reći kamen spoticanja bili u donošenju ovih odluka, uopće nisu bitni, jer zakon je jasno regulirao odnose tko ima pravo, tko je nasljednik za tu naknadu. Unatoč dobivenoj bitki ostaje gorak okus u ustima. Teško bi mogao reći da smo mi zadovoljni sa ovim razvojem situacije, jer žalosno je kad ljudi moraju za novac prodati, da ne velim, svoje zdravlje i svoj život, jer vjerujem da neki od vas su upoznati sa situacijom kakva se događa u Jakuševcu i kakav je život tamo koji je nastao uzrokom deponija. U mojem susjedstvu je u roku godinu dana
umrlo ili napustilo naše okruženje petero ljudi, a u zadnjih 20 godina preko 70-80 osoba koje su pobrojane onako nasumice, nismo nekakvu dokumentaciju koristili, nego definitivno na temelju nekakvih spoznaja, ono iskustava koje su svaki od susjeda mogao reći. Jakuševčani neće biti zadovoljni sve dok se odlagalište ne zatvori. Naknade čija isplata kreće za 2 tjedna vlasnicima kuća ipak će donekle olakšati situaciju. Iznos od 1.800.000 kuna bit će isplaćivan kvartalno sljedećih 5 godina. Tijekom zimskih mjeseci i brojnih jesenskih kiša, stanovnicima Španskog velike probleme stvaraju poplave koje se stvaraju i na ovom trgu Ivana Kukuljevića. Naime, iako je projekt trebao biti realiziran prije nekoliko mjeseci, to se ipak nije dogodilo. Postavlja se pitanje kakva je uloga mjesnih samouprava i rade li nadležne institucije svoj posao. Mnoštvo je projekata u gradu Zagrebu na čije se izvršenje čeka godinama. Jedan od njih je i trg Ivana Kukuljevića koji građanima stvara velike probleme. Iako se planovi i projekti sustavno zanemaruju, a mjesne samouprave ne obavljaju posao, prvi čovjek grada planira povećati ovlasti i sredstva mjesnim odborima. Da je takva situacija paradoksalna, upozorava i gradski HNS. Ovaj trg poplavi i neupotrebljiv je za dječje igralište, neupotrebljive su staze, dakle on poplavljuje i nitko se tu u gradu previše ne brine. Iako, navodno, postoji projekt koji je već u pripremi, ali taj projekt traje već godinama i nikako da ugleda svjetlo dana, iako sam ja kao zastupnik prije nepuna 2,5 mjeseca dobio konačan odgovor iz nadležnog gradskog ureda da će se ovaj trg konačno urediti jer je projekt gotov. I košta otprilike 4 milijuna kuna i samo što nije krenuo, tijekom ove godine će se sigurno početi radovi graditi. Danas je skoro pa 10. studeni, dakle ja se sad pitam kad će to konačno krenuti. Ograda za pse na Jarunu, nadstrešnica na tržnici Špansko, samo su neki od primjera projekata koji su odavno trebali biti realizirani. Kada vam je javni interes u prvom planu i kada su vam interesi sugrađani u prvom planu, onda nećete dozvoliti da recimo ulica Mate Trbušića u Sesvetama, usprkos tome što bi trebala biti počet, 15.8. je trebala biti počet uređivana, ni dan danas radovi nisu krenuli. Iako su projekti navodno gotovi, novci osigurani. Pa sad ja pitam, di su ti projekti? Ako su vam interesi građana u prvom planu, onda nećete sigurno dozvoliti da 700 sugrađana koji su potpisali peticiju za postavljanje ograde na livadi za pse na Jarunu, ostanu bez te ograde, iako ste vi kao gradonačelnik na sjednici skupštine to prihvatili i još zamolili zastupnika, to jest mene koji sam to predložio, da pričekamo 3 mjeseca sa primjenom te odluke kako bi se u ta 3 mjeseca postavila ograda. Ograda je dalje virtualna na Jarunu. Projekti se prebacuju iz godine u godinu, imovinsko se pravni odnosi ne rješavaju, a građanima su predstavnici mjesne vlasti nerijetko nepoznati. Tako je upravljanje gradom, ističe Stojak, nefunkcionalno i ne odgovara 21. stoljeću. Zašto HNS grada Zagreba još prije 1,5 godina predložio i predlagaće promjenu ustroja grada Zagreba? Ali ne na način, kao što smo mogli pročitati neki dan od strane gradonačelnika, da će se uvesti neki pomagači predsjednicima vijeća gradskih četvrti koji će njima pomagati u radu. Pa što su oni do sada radili? Što radi služba za mjesnu samoupravu grada Zagreba koja je zadužena da mjesna samouprava u gradu funkcionira? Potpuno je jasno da ovakav ustroj grada Zagreba ne odgovara suvremenim trendovima, ne odgovara jednom velikom urbanom pravom europskom gradu. Upravo su u gradskoj četvrti Stenjevec, posebice u mjestu Špansko, ostali brojni neriješeni problemi. Da li će oni svi projekti koji iz godine iz godinu prebacuju po tablicama, a imaju osigurana sredstva, se pojaviti u 2017. jer se ti projekti neće ostvariti. Ovdje u Španskom, recimo, i dom zdravlja se neće proširiti jer su srezana sredstva. Niti 500 metara odavde, u post Španske oranice, bazen koji se treba graditi na ovom dijelu grada, koji je upisan u gradski proračun već više od 5 godina, se nije niti počeo raditi, a kamoli šta drugo. I ponovo su mu rebalansom od prije 3 tjedna srezana sredstva. Jedno od rješenja je smanjenje svih mjesnih četvrti i gradskih odbora. Mi kao HNS ćemo se zalagati da se smanje, broj gradskih četvrti, da se smanji broj mjesnih odbora kojih je puno previše i čija nadležnost je zapravo danas nikakva, nažalost. Očito je da ovaj ustroj mjesne samouprave kojom se gradonačelnik hvali i on kaže da je on prvoborac toga i začelnik te ideje, očito ne funkcionira, pa se onda, evo, nažalost, 6 mjeseci pred lokalne izbore počnu pričati bajke kako će se to pojačati. Dakle, mi želimo da prestane farsa sa time da se početkom godine u proračunu ucrtavaju jedni projekti, osiguravaju sredstva za njih,
a da se zapravo onda rebalansima i krajem godine vidi da ništa gotovo toga nije ostvareno. Nadalje, prijedlog je i ujednačavanje mjesečnih naknada za predsjednike mjesnih odbora i četvrti. Prošlo je 4,5 mjeseca od moje inicijative, nikakve informacije o tome nemam, iako je rečeno da će se u službi za mjesnu samoupravu napraviti detaljna analiza kako to provesti, jer vi imate situacije u pojedinim gradskim četvrtima da ljudi dobivaju novce iz gradskog proračuna za svoje aktivnosti u vijećima, a da zapravo uopće mjesecima nisu prisutni u vijećima mjesnih odbora ni gradskih četvrti. I onda zapravo pitate što ti ljudi rade i zašto onda uopće dobivaju gradske novce, novce svih nas. Nažalost, to do sada nije odgovoreno, nikakva analiza me nije pokazana, niko nije zapravo rekao što, na koji način to riješiti. Ja se nadam da ako su gradski zastupnici jednoglasno usvojili odluku kojom mjesečnu naknadu za svoj rad dobivaju samo i isključivo ako je ta sjednica održana i ako smo bili na toj sjednici, da je potpuno normalno da takva stvar bude primijenjena i na vijeća gradske četvrti mjesnih odbora. Decentralizacija grada Zagreba i veće ovlasti mjesnim samoupravama projekti su koji su već duže vrijeme u najavi, a uskoro se bliže i lokalni izbori koji će biti održani 21. svibnja 2017. kada će građani ponovno birati svoje predstavnike. U neposrednoj blizini Muzeja suvremene umjetnosti planira se izgradnja zgrade s 9 katova. U tijeku je izgradnja trgovačkog centra. Stanari susjedne zgrade ne podržavaju taj prostorni plan. Razloga je mnogo. Od sumnje u gradnju bez svih potrebnih dozvola do narušavanja kretanja okolnih stanara. Nakon što su pokusali na mnoga vrata, odlučili su pomoć zatražiti i u gradskoj skupštini. Novi stambeni objekt s više od 400 novih stanova koji bi trebao biti sagrađen u središću u neposrednoj blizini Muzeja suvremene umjetnosti narušit će životni standard tog naselja u Novom Zagrebu, upozoravaju stanari susjedne zgrade. Tome se gradi i novi trgovački centar. Ogorčeni stanari obratili su se i predsjedniku gradske skupštine, upozorivši kako neće pristati na taj projekt. Mi dolazimo iz novozagrebačkog naselja središće, znači na Bundeku uz nacionalni spomenik kulture, to je Muzej suvremene umjetnosti, u koji je grad Zagreb i Republika Hrvatska ulupala, da tako kažem, preko pola milijarde kuna i sada se tu dozvoljava gradnja za privatnu skupinu investitora zgrade koja je viša od muzeja, znači 9 katova i viša od naše zgrade. Znači mi smo zgrada isto koja se naslanja na Muzej suvremene umjetnosti. Mi smo se obratili za potporu i Muzeju suvremene umjetnosti gospođi Pintareć, ravnateljici i upravnom vijeću, međutim nema nikakvog odgovora. Kako ističu sustanari, u svom će naselju imati narušen sklad. Ako se izgradi spomenuta zgrada, zidovi će biti preblizu i cijelo će naselje biti zbijeno, bez mogućnosti normalnog kretanja. Postavlja se pitanje može li to naselje podnijeti. Jer ovo je stvarno otišlo predaleko. U međuvremenu je nikao trgovački centar, da ga sada ovdje ne reklamiramo. To jednostavno je pitanje je li prometna postojeća infrastruktura dovoljna za toliki broj ljudi, kamiona, dostavnih vozila i tako dalje, buka, prašina. Jedna mala ulica nazvana po jednom velikom umjetniku Juliju Kniferu, to sve treba podnijeti. To jednostavno nije po našem shvaćanju moguće. Obratili su se investitoru s kojim su pokušali pronaći kompromis. Gradnja zgrade im u globalu ne smeta, ali zgrada od 9 katova i 400 stanova jednostavno nije moguća. Stanari se pitaju jesu li svi zakoni ispoštovani, te jesu li dozvole za građenje izdane suprotno prostorno-planskoj organizaciji. Tada mi je predstavnik investitora rekao da će oni morati oko 100.000 eura do milijun kuna platiti izmještanje magistralnog gradskog plinovoda koji je na južnoj strani te parcele. Kada se to radilo kasnije, mi smo vidjeli na službenoj ploči da je investitor HEP Toplinarstvo. Otkuda sada HEP Toplinarstvo za privatnog investitora izmješta plinovod. Mi samo želimo provjeriti je li sve po zakonu, jer mi imamo sumnju da mnoge stvari nisu po zakonu i da se plaća iz gradskog proračuna. Predsjednik skupštine, koji do sad nije bio upoznat s ovom problematikom, obećao je sastanak s nadležnim gradskim uredom. Pisat ću pročelniku Biliću i tražit ću, organizirat ću jedan sastanak gdje ćete biti vi, pročelnik, neka on odredi tko još, bit ću prisutan i ja. I neće to biti prvi sastanak u nizu na ovaj način koji ja organiziram. Ja moram priznati da mogu djelovati samo unutar svojih ovlasti. Da mi se izvijesti što i kako i to ću vam proslijediti i taj odgovor koji ću dobiti. Ako se ne pronađe rješenje, stanari će slučaj predati i državnom odvjetništvu, a najavljuju i moguće prosvjede.
Nove projekte i inicijative predsjedniku Gradske skupštine predstavili su predstavnici Udruge Zelene akcije te Zagrebačke zajednice tehničke kulture. HDZ-ovom predsjedniku skupštine tako su predstavljeni projekti koji do sada nisu naišli na odgovarajuću potporu grada. Predstavnicima ovih udruga nadaju se podršci čelnog čovjeka Zagrebačkog zastupničkog tijela te sukladno tome i promjeni raspoloženja nadležnih gradskih službi. Prije 6 godina nakon aktivnog sudjelovanja u akciji koja se protivila izgradnji podzemne garaže u Varšavskoj ulici, zeleni telefon samovoljom gradonačelnika ostao je bez 330 tisuća kuna koliko je do tada dobivao iz proračuna. Od tad pa do danas suočavaju se s problemom financiranja udruge koja ima važnu ulogu u rješavanju okolišnih problema. Na taj su problem upozorili predsjednika Gradske skupštine. I onda su nam ukinuli troškove jer jasno znate šta je sve bilo. I rekli su da nas više ne žele financirati. Međutim, pritisak je bio politički malo jači i onda smo počeli dobivati 150 tisuća kuna mjesečno. Do prošle godine, kad je donešena uredba, i rekli su da nam više ne mogu tako isplaćivati kako mi to želimo. I onda smo se mi javili na natječaj. Međutim, natječaj je prošao, mi smo se javili, prošao je, ali ništa se nije dogodilo, nisu nas ni obavijestili da nismo prošli ništa. No za funkcioniranje udruge, čija je glavna aktivnost za primanje poziva građana vezano uz onečišćenje okoliša, potrebno je minimalno 280 tisuća kuna. Iz udruge smatraju kako imaju pravo na sredstva iz gradskog proračuna, stoga će i zahtijevati da im se ona u 2017. osiguraju i to kao trajna donacija kako bi se spriječili mogući politički pritisci. Mi to tražimo već 4 godine, tako, jer zbilja ovisimo kako je gradonačelnik raspoložen. Čim malo u medijima, onda on da, a kad smo tiho i kad smo dobri, onda ne da i tako. Mi smo tražili da u amandmanu, smo tražili 280 tisuća, ne tražimo 330. Mi znamo da je kriza i gradonačelnik je rekao da je svugdje rezao troškove, rekao je koliko posto i toliko posto smo mi isto rezali troškove i to ispada 280 tisuća i toliko tražimo. A da se rad zelenog telefona kojeg mjesečno kontaktira i do 100 građana koji se najčešće žale na probleme s otpadom u glavnom gradu financira iz gradskog proračuna, predlagale su razne političke opcije u Gradskoj skupštini. No do sada njihovi amandmani nisu prolazili. Udruga stoga za podršku traži HDZ-ovog predsjednika Gradske skupštine, kojeg je voditeljica programa zelenog telefona upoznala sa svim problemima s kojima se susreću. Svakako, zeleni telefon je 93. osnovan i on sigurno ima svoju funkciju koju opravdava. I što se tiče osobno mene, nadam se i mojih kolega u klubu, a i probat ću izlobirati druge gradske zastupnike, dakle da idemo sa ovim amandmanom. Mi osobno u našem klubu, u klubu Hrvatske demokratske zajednice i koalicijskih partnera ćemo ovaj amandman podržati, daćemo prijedlog ovog amandmana i podržati, jer držimo da je zaista korisno da imamo unutar zelene akcije ovako jednu sekciju kao što oni zovu zeleni telefon. Čuli smo da je preko 100 dojava dnevno. Predsjednik skupštine primio je i predstavnike Hrvatske udruge vojnih minijaturista, kojima je obećao sufinanciranje zagrebačkog maketarskog kupa Crna kraljica, jednog od vodećih maketarskih projekata u Hrvatskoj koje spada među najveća maketarska natjecanja u Europi. Naša udruga, kao jedna udruga od članica od Zagrebačke zajednice tehničke kulture, to moramo napomenuti, to nam je dakle matična kuća u gradu Zagrebu, radi godišnje minimalno 12 do 14 projekata. Naravno, uvijek su te financije najveći problem, no uz jedan entuzijazam, volju, želju ljudi se to može riješiti i naravno stručnu podršku, odnosno financijsku podršku momentalno našeg jednog pokrovitelja Gradske skupštine Grada Zagreba. Došli smo direktno zamoliti gospodina predsjednika da podrži i ove godine otvorene dane Hrvatske udruge vojnih minijaturista koje idu 5. godinu zaredom. Otvoreni dani Hrvatskih vojnih minijaturista podršku će, kaže predsjednik skupštine, dobiti. A otvoreni dani okupit će 20 udruga, saveza i maketarskih udruga koji će predstaviti svoje znanje radi postignuća u 2016. godini. Održani će biti sredinom prosinca. Dragi gledatelji, stigli smo do samog kraja emisije Pravo pitanje. Gledajte nas i sljedeći petak u 17.30, a sva pitanja šaljite na našu e-mail adresu pravo.pitanje@mreza.tv ili putem Facebooka Mreža TV. Lijep pozdrav!